Ja razumijem vas, ako sad pensionirao ti. Razumijem vas. Mali broj, pa ja. Predsjednica Republike Hrvatske, gospođa Kolinda Grabar-Kitarović, danas je u sklopu posjete Bosni i Hercegovini boravila u Mostaru. Nalazimo se ovdje na Rondovu gdje je imala susret sa svojim domaćinima na čelu sa mostarskim gradonačelnikom gospodinom Ljubom Bešlićem. I evo upravo dok ovo snimamo, gospođa Kitarović sa svojim suradnicima nalazi se u posjeti mostarskom rektoratu. Kroz sam ovaj snimak moći ćete vidjeti kako je to danas izgledalo u Mostaru i kakve poruke ovdje iz središta hrvatskog dijela Bosne i Hercegovine poslala gospođa Kolinda Grabar-Kitarović. Imamo jedan dar za vas, pa evo možemo fotografirati. Ovo je profesor Ilija i ovo je dar učenika. Budući da je to jedina škola sa hrvatskim planom programom likovna. Prekrasno Mostaru kao i uvijek, dolazim u ovaj grad toliko godina i drago mi je vidjeti da se naša grad doista jako lijepo oporavlja.
zahvaljujem gradonačelniku danas na domaćinstvu. Bilo je krasno prošetati se ulicama, vidjeti toliko ljudi, toliko građana Mostara. I evo još uvijek zahvalna na onoj nagradi koju sam sinoć primila iz Ove Ishakovi. Moram reći da ovdje u Mostaru doista vidimo na djelu to ne samo suživot, nego i zajedništvo. I to je uopće preduvjet napretka i ovoga grada i cijeloga područja. Želim vam puno uspjeha u svemu, puno uspjeha naravno u gospodarstvu, u turizmu i svemu ostalome na dobrobit svih ljudi hrvatskog naroda i svih ovdje u Mostaru. Iskoristila sam prigodu naravno razgovarati o položaju i hrvatskog naroda, ali i drugih naroda i pripadnika manjina na ovom području. Mislim da nam preostaje još puno toga kako bismo institucionalno riješili ove stvari, ali ja čvrsto vjerujem u budućnost Bosne i Hercegovine kao države, tri jednakopravna konstitutivna naroda. Hvala lijepo. Upravo o tome, o položaju hrvatskog naroda, o tome što možemo učiniti zajedno, kako ja kao predsjednik Hrvatske mogu pomoći kako bi se neke stvari pomaknule kad se došli u Bosnu i Hercegovini, jer konačno se svi što želimo reći svijetu politički emancipiranu u Bosnu i Hercegovini koja funkcionira na cijelom svom teritoriju, upravo na načelu jednakopravnosti građana i naroda manjina i konstitutivnosti tri naroda koji ostvaruju svoja prava i koji čuvaju svoje kulturno povijesno i drugo nasljeđe, ali i pridonose će u Bosnu i Hercegovini. Hvala vam lijepo. Ja razumijem vas, ajmo sad pensionera otići. Razumijem vas. Mali broj, pa ja.